Ali tu mogućnost se spominjali sad na glavnom odboru. Kada bude odluka Ustavnog suda, onda ćemo odlučiti što dalje. Sada je prioritet da Ustavni sud tu odluku donese što prije. Što ste ne govorimo sad na glavnom odboru? Pa dobro, znate da baš ne prepričavam te naše rasprave na internim sastancima, pa ću se sada zadržati da svoju dosadašnju praksu... A izdjeli ste mi plan B i plan C? Razgovarao sam sa kolegama otvoreno. Gospodine Grbin, koliko po vama ste smanjili šanse stranki Možemo dolaskom Zorana Milanovića kod vas na listu? Ako će biti na listu? Dakle, razgovori su u tijeku. I moraju se završiti jako brzo, to je potpuno jasno. Vremena za odgađanje nema i prije nego što me bilo tko pita, to se odnosi i na druge. Ja vjerujem da će formalni razgovori biti gotovi do sredine sljedećeg tjedna, o čemu ćemo vas onda i obavijestiti. A što se tiče koliko smo smanjili bilo kome šansu za sudjelovanje u koaliciji ili za njihov rezultat na izborima, gledajte, to će pokazati građani 17. četvrtka.